kolika je znači slava i veličina i oprost od gospodara, od Allah subhanahu wa ta'ala njegovim robovima. Hadis je jasan, prije sam o njemu govorio mnogo više. I vidimo u ovome silnom ushićenju, Allah subhanahu wa ta'ala neće ga kazniti. Iako je izgovorio ovaj čovjek kufr, neće to biti upisano kufr, zato što je to u tom silnom ushićenju, u silnoj radosti, a nije htio da pogreši, to je ta greška koja je oproštena. Jer je umet oprošteno ono što, na što je prisiljen, i greška i zaborav isto. Dalje, sljedeći hadis od Ebu Hurera, da je rekao: Allah subhanahu wa ta'ala se smiješi dvojici ljudi. Jedhakullah, znači smješanje Allaha subhanahu wa ta'ala, to je potvrđeno, to se spominje u hadisu, što je zabilježio Buhari i Muslim. Tu osobinu i to svojstvo mi pripisujemo gospodaru svjetova, zato što je tako rekao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. Jedhakullah, da se Allah subhanahu wa ta'ala smiješi dvojici ljudi. Ubije jedan drugog, a obojica uđu u dženet. Začuđeni ashabi pitaše zašto se čudili. Zato što im je rekao Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, kad se dva muslimana pobiju, pa jedan ubije drugoga i ubica i ubijeni idu u džehennem. Pa kad su pitali kako, zašto u vatru oba dvojica, jesu nam iz ovoga što je ubio. Zašto je onaj ubijeni? Pa kaže, on je htio da ubije njega. Znači, prema nijetu. I sada spominje Muhammed sallallahu alaihi ve sellem nešto gdje se spominje da se Allah subhanahu wa ta'ala smiješi. A to nije često spomenuto. Koliko ljudi zna da se Allah subhanahu wa ta'ala smiješi? Koliko smije da kaže da prihvati tu osobinu? Nisu prije čuli. Evo sada znaju ljudi. To je zabilježio imam Buharija i Muslim. Buharija 2826. hadisa, Muslim 1890. Pa se Allah subhanahu wa ta'ala smiješi dvojici ljudi. Jedan ubije drugog, a obojica uđu u dženet. Sad znači suprotno. Kako će sad ubica i ubijeni u dženet, a vam po hadisima ubica i ubijeni oba dvojica u vatru? Pa začuđeni tako ashabi upitaše: Allahu poslaniče, kako to? On odgovori: prvi se bori na putu Allaha silnog i uzvišenog i pogine, padne kao šehid. E sad im je to odmah jasno, da šehidi odmah idu u dženet sa najvećom nagradom. To im je jasno, sad za ovoga. A za ovoga drugog, pa potom Allah da da njegov ubica prihvati islam i bori se na Allahom putu, pa i on pogine, pa ne kao šehid. I onda ta dvojica budu zajedno, znači, u dženetu. Sretnu se, možda budu na istoj dereži, na istom stepenu, zavisno i onim ostalim dijelima koji su radili. Znači, uslov je bio i da ovaj kad primi islam, da se on bori i da pane kao šehid. Jer da je samo primio islam, pa se nije borio na Allahom putu, pa nije pao kao šehid, onda nema istu nagradu kao ovaj prvi koga je on ubio. Ali pošto su imali isti završetak, imali su približno ista djela, budu u džennetu, a budu i nađu se, možda i sretnu se. Jedan drugom priča i usjećaš se kad si me ubio i tako dalje. Hadis se zabilježio, kao što rekoh, Buharija i Muslim. Znači, ovo je jedna od osobina Allaha subhanahu wa ta'ala. Nije to i ime, ali osobina. Rekli smo, od lijepih imena što spominju u Kur'anu, 99, svako ime je i osobina i svojstvo. To smo rekli. Kad se spominje Rahman, osobina je Rahma. Znači, svemilosni, svemilost je osobina. Ovdje se spominje, znači, dijelo Allah subhanahu wa ta'ala da se smiješi, ali nije ime istoga izvučeno. Nema imenice za to. Isto kao što imaju dijela u Kur'anu, jel? Spomenuta gospodara. Uemekeru, uemeker Allah. Allah njima čini spletke, ali nije spletkaroš. Allah se smiješi, ali nije onaj koji se smije. Znači, ne uzimamo osobinu kao, na primjer, onaj smiješni. Onaj koji se smiješi, nego osobina je takva, a nije uzeto ime. Znači, ima gdje se uzima i ime i svojstvo, a ima gdje se prihvata, znači, djelo, zato što je tako došlo u Kur'anu i hadisu. Mora se potvrditi, ne može se reći Allah najbolje zna šta to znači. Znamo šta znači riječ. Jedhakullah. Allah se smiješi.
To treba ponavljati dok ne uđe ljudima u srce, u pamet, da shvate da je to tako. Da je to zabilježio Buhari i Muslim, da je to sahih. Isto kao što čitaš u suratul Fatiha, da se Allah subhanahu wa ta'ala zarasrdio, da se naljutio. Isto kao što znaš da Allah neke ne voli, da neke voli, spominje se u Kur'anu, ne voli nevjernike, a voli one koji se bore na njegovom putu, između ostalih. E tako isto, kad znaš da se Allah subhanahu wa ta'ala rasrdio, tako da znaš da se Allah subhanahu wa ta'ala smiješi. To se mora potvrditi. Osobine i svojstva gospodara svjetova, Allaha subhanahu wa ta'ala. Dalje sljedeći hadis zabilježio Ahmed ibn Mađe. Također od Ebu Hurera da je Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: svakom se muslimanu koji često odlazi u mesdžide radi namaza i zikra, Allah smiješi kao što se porodica smiješi članu porodice kad se vrati sa puta. Ahmed i Ibn Mađe. Znači, ponovo u hadisu. Da se spominje, znači, osmijeh. I ovdje je glagol jadahaku u prvome hadisu, a ovdje drugi glagol za osmijeh spomenut. Te bešbeše se ovdje spominje u tekstu. Znači, i osmijehuje i smije, što bi možda rekli na našem kad bi preveli. Nije problem, znači u arapskom jeziku je bogati jezik, kod nas je smiješti se i osmijehivati. Isto, Allah najbolje zna da li ima ikakva razlika, ima li... što se tiče značenja razlike. Ali u arapskom sigurno ima, ali evo vidimo i ako bi preveli kod nas i smiješi i osmijehuje se gospodar svjetova, to je njegova osobina, to su od dijela Allaha subhanahu wa ta'ala. Kako se smiješi i osmijehuje, mi to ne znamo. Kako to ne znamo. Ali da to čini, to se spominje u hadisu, ne samo znači što je zabilježio Buhari i Muslim, nego zabilježio Ahmed ibn Mađe. Pa potvrdi uzvišenu osobinu gospodara svjetova. Dalje, kad znači ima situacija gdje se smiješi i osmijehuje Allah subhanahu wa ta'ala, ima situacija gdje se osmijehivao i smiješio Muhammed sallallahu alaihi ve sellem, gospodar svjetova kako priliči njemu, a Muhammed sallallahu alaihi ve sellem kako priliči najboljem Allahovom stvorenju, znači poslaniku i vjerovjesniku. A mi treba isto da slijedimo sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da se smiješimo, smijemo po sunnetu. I da smijemo i da se smijemo. Jer imaju situacije kad čovjek treba da se nasmiješi, da se osmijehne, da se smije, jer je tako radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I vidimo ovdje da se Allah subhanahu wa ta'ala smiješi, osmijehne se, znači čovjeku koji često odlazi u mešćid radi namaza i zikra, znači nije zikr onaj sufijski da sjede u halki, nego zikr je i učenje, čitanje Kur'ana, i zikr spominjanje gospodara na predavanjima i tako dalje. Sve to spomen. Kao kad se porodica nasmiješi članu porodice kad se vrati iz puta. Znači porodica treba da se osmijehuje, da se nasmiješi, da se smije kad se vrati, ne znači izrugivanje. Smijeh izrugivanja, nego od radosti da se smije kada im se vrati član porodice sa puta. To je normalno osjećanje tako. Zamisli onih tvrdi beduina, srce isto nepristupačno ko pustinja. Kaže, ima svoje toliko i toliko djece, nikad ga nije zagrlio, nikad ga nije poljubio ili pomilkio po glavi ili nešto. Pa Muhammed sam takve ljude kritikovao. A on tako radi, on bi digao, znači, sa hudbe sišao sa mimbera i uzao unučad svoju kad ono hodaju zapinju. Pa ga digne. Pa kad bi klanjao, kad mu se počnu na leđa penjat djeca, unučad, ne bi ostao bi na sežnju još duže, da ne bi zasmetao djeci, a ostao iskoristio vrijeme za ibadet, za obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala na sežnji. Tako da nije to problem ako ima više nijeta tu. Jer je i ovo prvo i ovo drugo Allaha radi. Pa je to sunet, pa je to vjera. Pa onda spominju, kaže da se ima Malik, kaže, nije nasmio toliko i toliko godina. Neki čovjek je došao nešto pričao, imaju neki sufije ovako, nešto zikre, onako. Pa on pitao, jesu li to djeca? Kaže, ne, to su odrasli ljudi. Nekoliko pitanja, onda se nasmiješao i otišao.
i onda prišli ome čovjeku kao drugovi imama Malika, tako ide ta priča, i rekli upropastio se nam druga. Kaže, mi s njim se družimo toliko i toliko godina, decenijama bit će po njihovoj priči, kaže, nikad se nije nasmiješio. To je znači kritika i podvala na imama Malika. Nadamo se da to nije tako, da to nije ispravno, što su, da ova priča izmišljotina, i nadati se da ima Malik nije to uradio tako, da tako nije živio, i nadati se, mislim, za nas je svejedno. Ali velikani tako ne rade. Velikani se osmjehuju, smiješe se. Jer je i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem se osmjehivao i smiješio. Znamo onoj situaciji gdje se onaj kafir krio iza štita, pa muslima na nišani, ovaj proviri i opalio strijelu, pogodio ga posred čela, pa mu noge odletle unazad. Tome pa se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem smiješio. To je bilo u bitci na Hendeku. Borba protiv saveznika, velika treća odlučujuća bitka. El Ahzab. Pa kad se Allah subhanahu wa ta'ala smiješio, smijehuje, kad to radi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem po sunnetu pobjavi, ko si ti da zabraniš osmjehivanje? Ima pretjerivanje u svemu, pa ima i u tome. Pretjerivanje može biti samo halalu, zato to je dokaz da je to dozvoljeno. Jer kad se spominje pretjerano smijanje, neke Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ukorio što su se previše smijali. Ukorio i rekao da znate da ste vidjeli ono sam ja vidio, plakali bi, ne bi se toliko smijali. Ali to je bilo tim ljudima, zato što su oni previše smijali. Što je dokaz, čim ti kaže neko previše se smije, što znači da je dokaz da je dozvoljeno smijanje. Jer pretjerivanje može biti samo u halalu. Jer da je zabranjeno smijeh i osmjehivanje, ne bi nikako se ljudi smijeli smijati. Ali nije tačno to. I onda navodno, eto da se vrati na tu priču, navodno ima Malik, nikad se nije nasmio toliko i toliko godina. To znači nije slijedjenje suneta. To je treba da se čovjek smije, da se smiješi i tako dalje. To kad pogledamo u Kur'anu, nije ono ko što tagutska ulema govori. Da su vazda namrgođeni, da su vazda ovakvi jednaki. Ja razumijem da su teška predavanja. Neka i ova moja i ova tematika je teška, ali kad dođem do nekih stvari gdje se treba spomenuti o smijeh, smijanje, ja to navodim. Ne mogu uzeti vjeru za, ko što neki pričaju vas da obveseljavaju ljude i govore eto Allah će oprostiti, milosti će biti. Ne mogu kad su predavno majiti hadisi, kad znam da ko ne klanja kafir ide u džehene vječno i za uvijek. Ko ne dava zekat kafir ide u džehene vječno i za uvijek. Ko čini kufr šir kafir ide u džehene vječno i za uvijek, osim ako se ne pokaje i tako dalje. Moram kad je takva tematika, takvi su ajeti hadisi. Ali evo kad god ima neka situacija za osmijeh, za smijeh, navedem je i kažem im kako treba, zašto to mora da bude i tako dalje. Zašto se to mora praktikovati. Tako da ljudi shvate zašto je od ovoga tmurno, tužno tumačenje. Pa idemo po ajetima i po hadisima, tako dolazi. Nemamo baš puno vremena ni situacija da se puno smijemo, da se kesimo, nemamo nikad. Znači kad bi se osmijehivao i smiješio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a neki prenose od ashabi, navodio sam te hadise da nisu sreli, vidjeli nikoga da se više smiješi od njega, ali nikad to nije izlazio iz usta. A vidjeli bi se kutnjaci, znači pokazalo bi se na licu, vidjela bi se i ljutnja na licu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, promijenio bi boju, iskočila bi vena. Znači treba osjećanje čovjek da pokaže, da ljudi vide i da reaguju po tim osjećanjima, a ne da zanemaruju. Tako isto čovjek i žena, brat i sestra, porodica, rodbina. Dakle, da gledaš ljudima lica, da vidiš izraze lica, da li to vole, da li to negoduju, da li se smiju od muke ili tako dalje. Da bi mogao pomoći, ili da bi ostavio neku priču, ili za kasnije, ili tako dalje. Treba, znači, snimat, gledat lice, a ne znači, imat predrasude pa ljude ocjenjivati po licu, nego osjećanja moraš gledati u oči, to se vidi. A ne, je li tko dobar ili loš, hoće li u dženet ili u džehennem radi lica. Jer kad je Allah subhanahu wa ta'ala rekao da ne gleda u izgleda ljudi i njihova tijela, nego u djela, onda je to dokaz da nema. Jer da je Allah subhanahu wa ta'ala dao neke znakove i da se vidi na osnovu oči, nosa, usta, hoće li ko u dženet ili džehennem, je li to neki dobar ili pokvaren čovjek, to bi se moglo vidjeti. Allah subhanahu wa ta'ala bi to za sebe tako ostavio, rečeno bi bilo u hadisu, ali ne. Nego je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da Allah subhanahu wa ta'ala ne gleda u lica i u tijela, nego je srce tu bitno. U srce se gleda, znači nijet, a to Allah subhanahu wa ta'ala zna jedini, jer nijet može da bude tajan, da je kao djelo dobro, znamo iznenađenje na sudnjem danu, jel, dobra djela, a nijet pokvaren, pa odošao u džehennem onaj mudžahid, onaj učenjak i onaj
dobročinite što je dijelio puno imetka. Znači, tako je to što se tiče osjećanja, izraza lica i tako dalje.